Ja kao što je načelnik rekao, imamo lokacijsku dozvolu za, tražimo lokacijsku dozvolu za groblje, nažalost pristupna cesta na taj problem. Među vremenu mi radimo glavni izvedbeni projekt prve faze groblja, on je isto u tijeku, ona čeka, samo nam je ovaj problem sa cestom, odnosno sa tim otkupom, kad to otkupimo, mislim da možemo sigurno očekivati sljedeće godine izgradnju groblja, moramo biti optimisti.